Bok ekipa Luka ovdje, dobrodošli u prvu epizodu našeg novog video serijala Review in Progress. Kao što sam naslov govori, radi se o recenziji koja je još uvijek u tijeku. Ovo nikako nisu konačni dojmovi i zato ćete primijetiti kako nigdje u videu nema ocjene. Radi se o našim dojmovima dok smo još uvijek u procesu recenziranja igre kako biste saznali kako dišemo, što nam se sviđa, što ne i tako dalje i tako više. Odmah ćemo krenuti u glavu bez nepotrebne slatkorječivosti. Anthem je dokaz da pozitivan prvi dojam, stečen tijekom VIP demoa, odnosno bete, može jako zavarati čovjeka, jer BioWareova pucačina na početku nudi spektakularni osjećaj letenja i pucanja, za koji mislite da vam nikada neće dosaditi, a svijet djeluje toliko primamljivo da jedva čekate otkriti sve njegove tajne. Nažalost, u mnogim segmentima igre radi se o jednoj jako dobroj fasadi. Svijet je apsolutno prekrasan i pun screenshot trenutaka od kojih boli glava, ali kada poželite nešto više, uglavnom ćete u njemu pronaći materijale za kreftanje i komadiće lora. Uz sav život koji njemu naizgled buja, u stvari je praznikav. Najveća i glavna atrakcija Anthemovog svijeta Bastion je neprekidna količina neprijatelja koje trebate ubiti, što je, kad se sve zbroji i oduzme, još uvijek jako zabavno, ali postaje repetitivno. Kako su se prekrasne lokacije u igri otkrivale, drevni dvorac u maglovitim visinama, iznimno bitan za priču svijet Bastiona ili jedan od nebrojanih vodopada koji se protežu stotinama metara i stvaraju impresivne vodene površine, shvatili smo da u njima rijeko kad postoji nešto stvarno zanimljivo, nikakav misteriozni lik ili davno izgubljena priča koja bi igrača potpuno uvukla u svijet i poslala ga na quest. Većinom se radi o komadićima lora koji ne mogu nadomjestiti stvarni narativ i već spomenutim materijalima za kreftanje i pokojem škrinjom s blagom. Možda biste pomislili kako usprkos praznom svijetu, Anthem ima zanimljive misije, no BioWareov dizajn misije je najbliže rečeno jednoličan, a najgrublje rečeno ljen. Odradili smo sve što priča ima za ponuditi, ali bi vam u zaista iskren trud mogli izdvojiti doslovce jednu ili dvije misije koje su malo drugačije jer je ostatak doslovce isti ili jednostavno nevjerojatno sličan, varijacije na temu uglavnom. Bitne story misije razlikuju se uglavnom zato što ćete u njima dobiti pokoju međuscenu, a trebaju nam samo dva prsta da vam nabrojimo koliko puta nas je priča iznenadila s nečim neočekivanim u gameplay smislu. Jednom je to bio simpatičan miniboss, dok je drugi put to bio glavni zlikovac. Ništa spektakularno, ali definitivno osvježavajuće. Tri glavne vrste misija koje imate u Anthemu su ubijanje svih neprijatelja na nekom području, stajanje u određenoj zoni dok ubijate sve neprijatelje na nekom području ili skupljanje fragmenata i pogodili ste ubijanje svih neprijatelja na nekom području. Potpuno je jasno da se radi o pucačini, no nakon par sati sve se kreće odvijati kao na pokretnoj traci. Zabavno je, ali u smislu gdje se od vas zaista očekuje minimalna količina truda. Pucaj i nekad eventualno drži kvadrat ili X ako ste na Xboxu kako bi aktivirao neki predmet. Postoje zagonetke koje su tu tek toliko da možda dva puta stisnete kvadrat umjesto jednom. Kada želite uhvatiti predah od misija i kontrakta, možete se baciti u free play u kojem možete rješavati world eventove, farmati resurse i istraživati. U free playu možete poraziti malo veće neprijatelje, takozvani titane koje ćete susretati tijekom glavnih i sporednih misija, no to će nekada biti teško ako se svi igrači koji su s vama u instanci nadluče na taj podvig. Titane možete uz puno strpljenja poraziti i sami, no morate biti pažljivi i pripremiti se na jednu od najvećih spužvi metaka koje smo ikada vidjeli. Kada se ufurate u cijeli Anthemov džir, također ćete shvatiti koliko je igra u stvari segmentirana. I tu ne mislimo isključivo na hrpu ekrana za učitavanje o kojima ste zasigurno čuli svašta na internetima. Ukratko, ima ih jako puno, te su čak i nakon pečeva poprilično dugački. Iz free playa ne možete pristupiti ni jednoj misiji ni kontraktu, što je poprilično zbunjujuće i kontraproduktivno. Umjesto da vas Anthem potiče da što duže ostanete u svijetu, te da vam pruži zadovoljavajuću petlju rješavanja glavnih i sporednih misija, ispremješanog sa slobodnim lutanjem svijetom i odlaska u Stronghold, najizazovnije misije koje igra nudi i glavna atrakcija, ako je možemo tako nazvati endgame, ali o tome u drugom videu. Anthem vas nakon svake aktivnosti vraća u Fort Tarsis kako biste izabrali novu aktivnost. Anthem zbog toga nikako da nađe ritam, a kad uzmete u obzir koliko učitavanja ima, i ta relacija između vanjskog svijeta i sigurnosti Fort Tarsisa postaje još zamornija. Ali okej, ajmo sad nešto malo pozitivno, jer Anthem, koliko god ljudi pričali na internetu o njemu, stvarno ima pozitivne strane. Onaj najbolji dio Anthema su javelini, naravno, jer osim letenja koje je zaista perfektno, osim u vodi gdje je malo drveno i nezgrapno, ono, pretpostavljamo da je to bio i neki cilj. I osim što ima izuzetno sočno pucanje, postoji nešto zaista zarazno oko sređivanja vlastitog meka.
priznajemo da smo jako puno vremena potrošili sa zaista izdašnim customization opcijama, no sve to šlag na tortu eksperimentiranje s različitim girom koji mijenja način na kako vaš javelin funkcionira i glavna je distinkcija načina na koji igrate. Ako smo po nečemu diferencirali jednolične misije, onda je to vlastitim loadoutovim. Gir je ovdje kralj, a oružja su samo pola zabave. U Storm Javelinu našli smo svoju pravu ljubav, što znači da jako uživamo u bacanju ledenih, strujnih i vatrenih moći svuda po neprijateljima, chainanju komba i generalno urnebesnom zabavnom osjećaju koje je pružao djelo Krenoza i svemirske črpnjare. Također, jednom kada okusite praktički pa neograničeno levitiranje, teško ćete se vratiti javelinima koji su u tom segmentu ograničeni. Za sve fanove Bavera iznimno je bitan segment priče, a nakon završetka glavnog narativa možemo zaključiti kako se radi o poprilično klasičnoj, znanstveno-fantastičnoj ekstravaganzi koju smo do sad vidjeli već milijun puta i usudili bi se reći da je možda najzaboravljiviji od svega što je Bavar do sad napravio, što ne znači uopće da je nužno loša, jer zaista nije. Samo da od Bavara očekujemo velike stvari kad je u pitanju priča. Također, kraj je djelovao onako poprilično antiklimaktično, što definitivno nije ostavilo dobar zadnji dojam. Ono što je za svaku pohvalu s narativne strane su likovi koje možete pronaći u Fort Tarsisu. Ovdje možda najvidljiviji taj Bavarov štih, a zbog odlične glasovne glume generalno je bio gušt razgovarati s ekipom tamo. Ljudi imaju zanimljive priče ili su zbog svog karaktera interesantni za interakciju, što je jako pozitivno za ovaj... Za ovu vrstu igre, znači za te looter shootere koji najčešće znači samo žele da grindate, ovdje kad dođete u Fort Tarsis imate s nekim pričat gotovo uvijek. Kad bi se pojavila ikonica, nikad se ne bi propustila prilika za razgovor sa ekipom iz Bastiona i tu Bauer zaslužuje stvarno svaku pohvalu. Također ima i par poznatih glumačkih imena, ali to ćemo vam pustiti da sami otkrijete koji su. Iz svega što smo rekli do sad, nekako prirodno se nameće zaključak kako je Anthem u stvari poprilično polarizirajuća igra. S jedne strane su fantastično letanje, odlično pucanje, raznolikost javelina i kako ih možete igrati, bogate mogućnosti customizationa i prekrasne lokacije, dok je s druge strane vidljiva oskudnost i kronična praznjikavost sadržaja te nemaštoviti jednoličan dizajn misija. U sredini je sasvim ok priča, koji spošavaju zanimljivi likovi, koji igri daju taj prepoznatljiv bavarski štih. Također, iako je ovo review in progress, znači nema zadnje ocjene, imamo potrebu napomenuti da Anthem ima ima poprilično velikih problema sa tehničke strane, neprijatelji koji nestaju, što se prvi put vidjelo u VIP demo, a još uvijek se to nalazi i u, vidjeli smo bar taj slučaj i u cjelokupnom proizvodu. Nekad kod učitavanja nam se znalo dogoditi da se boje potpuno, kad se učitamo igru treba tipo onak jedno 30 sekundi da boje dođu sebi, a također najgore od svega igra nam je na 5 minuta brikala konzolu, što je bilo poprilično ovako. Ne ide u prilog Anthemu. U svakom slučaju, ovo je review in progress, nastavit ćemo igrati Anthem. Ovo je, ako želite baš nekako razdijeliti, možete ovaj review in progress smatrati recimo recenzijom nekom priče dosadašnje, kako izgleda i prvi dio. Još uvijek trebamo vidjeti kako izgleda endgame, kako izgledaju strongholdi na Grandmaster težinama, o čemu ćete sve moći čitati recenziji u idućem broju reboota. Ekipa, ako vam se svidjelo, ostavite like, subscribeajte se za još cool sadržaja kojeg možete naći samo na rebootu. I to je to. Vidimo se. Bok.